Jutros, dok je većina Srbije još spavala, jak prasak probudio je mještane u blizini Mazalove stanice u Banji Koviljači. Oni koji su se probudili i izašli na ulicu zatekli su prizor koji neće lako zaboraviti. Automobil toliko smrskan od siline udara da ga se gotovo nije moglo prepoznati. Karoserija zabijena u deblo drveta uz samu ivicu puta u ulici Maršala Tita. Vatrogasci su morali rezati metal kako bi uopće stigli do unutrašnjosti vozila. Unutra su bila 2 mladića od 18 godina. Obojica iz Loznice. Obojica prijatelji koji su te jutro krenuli zajedno. I obojica koji se više neće vratiti kući. U ranim jutarnjim satima 5. jula 2026. godine ulica Maršala Tita u Banji Koviljači postala je mjesto jedne od najtežih vijesti koje je Loznica primila u novije doba. Marko J. i Bogdan M., tek punoljetni mladići s čitavim životom pred sobom, izgubili su živote u teškoj saobraćajnoj nesreći. Istraga je u toku. Porodice su u bolu. A Loznica, grad koji ih je poznavao, tuguje. U ovom videu donosimo sve što se do ovog trenutka pouzdano zna o toj nesreći, ko su bili Marko i Bogdan kao mladi ljudi i šta ovakav događaj govori o sigurnosti mladih vozača na našim putevima. Prema dosad dostupnim informacijama, Marko J. i Bogdan M. kretali su se u ranim jutarnjim satima iz pravca Loznice prema Banji Koviljači. Upravljali su Volkswagen Golfom 4, putničkim vozilom. Putanja kojom su se kretali vodila ih je prema samom ulazu u banju uz lokalno poznatu tačku na kojoj se nesreća i dogodila, u blizini takozvane Mazalove stanice. Prema preliminarnim nalazima istrage, vozač je vozio neprilagođenom brzinom za uvjete na putu. U jednom trenutku, kako se sumnja na osnovu dosadašnjih nalaza policijskog uviđaja, izgubio je kontrolu nad vozilom. Volkswagen Golf 4 sišao je s kolovoza i velikom silinom udario u drvo pored ceste. Tačan razlog zbog kojeg je vozač izgubio kontrolu nad vozilom još se utvrđuje i konačan odgovor dat će zvanična istraga kada bude okončana. Udar je bio izuzetno snažan. Automobil je od siline sudara ostao potpuno smrskan i u takvom stanju da ga se, prema opisima koji su dospjeli u javnost, jedva moglo prepoznati kao vozilo. Dijelovi karoserije bili su rasuti po putu. Mještani koji su čuli jak prasak i izašli na ulicu zatekli su, prema svjedočanstvima, zastrašujući prizor koji se ne zaboravlja lako. Ekipa hitne pomoći stigla je na lice mjesta, ali nije mogla učiniti ništa što bi promijenilo ishod. I Marko J. i Bogdan M. preminuli su na licu mjesta. Vatrogasno-spasilačka jedinica morala je rezati karoseriju vozila kako bi uopće mogla izvući tijela nastradalih. Taj detalj govori sve o sili kojom se automobil zakucao u drvo i o tome koliko je ta nesreća bila teška. Osnovno javno tužilaštvo u Loznici preuzelo je istragu. Tijela dvojice mladića poslana su na sudsko-medicinsku obdukciju, čiji će rezultati biti dio zvaničnih nalaza. Policijski uviđaj je obavljen. Zvanična istraživanja nastavljaju se i svaki konkretan zaključak koji se bude mogao iznijeti u javnost mora doći iz zvaničnih izvora, a ne iz pretpostavki. Javnost će biti obaviještena o rezultatima čim budu dostupni i čim tužilaštvo donese zaključke koji se temelje na dokazima. Ono što se u ovom trenutku može reći sa sigurnošću jeste da su 2 18-godišnjaka jutros krenula na put i da se nisu vratila. Sve ostalo utvrđuje pravosudni sistem i to je jedini ispravan put ka istini. Marko J. i Bogdan M. imali su 18 godina. Obojica su bili iz Loznice, njenog tkiva, njenih ulica i susjeda koji su ih poznavali i koji ih znaju po imenu. Bili su prijatelji koji su te jutro krenuli zajedno, kao što to rade mladi ljudi koji vjeruju da imaju puno vremena i puno puta pred sobom, jer u 18 godina ne misliš drugačije. 18. godina nosi sa sobom posebnu simboliku. To je godina punoljetnosti, prvih zakonskih sloboda i prava koje odraslo doba donosi. Pravo glasa, pravo na vlastite odluke, vozačka dozvola i sve što ona znači za mladog čovjeka koji želi biti slobodan i pokretljiv.
tek zakoračiti u odrasli život s planovima koji su se još samo počinjali crtati, s budućnošću koja je izgledala otvorena i neograničena. Za Marka i Bogdana ta prekretnica ostala je bez nastavka. Loznica je grad od nekih 70.000 stanovnika, grad koji poznaje svoje ljude. Kada se tamo dogodi tragedija ovakvog razmjera, ona ne ostaje anonimna. Vijest se širi brzo, od ulice do ulice, od telefona do telefona. Svako ko je poznavao Marka ili Bogdana, svako ko je ikad razgovarao s njihovim porodicama, čuo je ovu vijest jutros i shvatio da je nešto nepovratno nestalo iz te zajednice. Facebook stranica Loznica grad, koja prati svakodnevni život lokalne zajednice, objavila je dirljivu posmrtnu poruku u ime sugrađana. Kroz tu poruku progovorio je bol čitave zajednice, solidarnost prema porodicama i osjećaj kolektivnog gubitka koji mali gradovi nose na poseban način. U Loznici se ljudi poznaju. Tamo je svaka mlada osoba koja odlazi ovako, prerano i iznenada, gubitak koji se osjeća u svakom komšiluku i na svakom ćošku. Porodice Marka J. i Bogdana M. suočavaju se s onim za što nema prave pripreme. Jutro koje počinje takvom vijesti mijenja sve što slijedi, zauvijek. Nema ispravnih riječi koje bi ublažile tu vrstu bola. Ono što zajednica može učiniti jeste biti prisutna, pružiti podršku u danima koji slijede i sačuvati sjećanje na dvojicu mladića koji su ovdje živjeli, koji su imali lica i planove i smijeh koji su drugi poznavali. Loznica tuguje. I ta tuga, ona tiha i zajednička, govori nešto o tome ko su bili Marko i Bogdan za ljude koji su ih voljeli. Marko Jo je u trenutku nesreće upravljao vozilom na osnovu probne vozačke dozvole. Probna vozačka dozvola posebna je kategorija dozvole u Srbiji, namijenjena vozačima koji imaju do 24 godine starosti. Ona donosi niz ograničenja koja redovna dozvola nema i postoji iz razloga utemeljenih u podacima o saobraćajnoj sigurnosti mladih vozača. Jedno od ključnih ograničenja koje probna dozvola nameće jeste zabrana vožnje u noćnim satima bez pratnje punoljetnog vozača koji sam posjeduje važeću vozačku dozvolu. Prema pravilima o probnoj vozačkoj dozvoli u Srbiji, ovo ograničenje postoji upravo zbog statistički potvrđene ranjivosti mladih i neiskusnih vozača u noćnim satima, kada su reakcije sporije, pažnja smanjena i puta manje. To nije pravilo koje je nastalo iz birokratske inercije, nego iz iskustva skupljenog na hiljadama nesreća i hiljadama porodica koje su prošle kroz ono što sada prolaze porodice Marka i Bogdana. Saobraćajne nesreće ostaju jedan od vodećih uzroka smrtnosti mladih u Srbiji i širem regionu. Ova statistika nije apstraktna. Svaki put kada je iza nje konkretno ime i konkretan grad, ta statistika postaje nečiji sin, nečiji prijatelj, nečija budućnost prekinuta prerano. Možda ste i sami nekad kasno krenuli na put, uvjereni da imate situaciju pod kontrolom. Ta uvjerenost je razumljiva i prirodna. Mladi vozači nisu neoprezni iz zle namjere, nego iz neiskustva koje se ne može zamijeniti ničim drugim osim satima provedenim za volanom u različitim uvjetima i situacijama. Sistem probnih dozvola nastoji odgovoriti na taj izazov, ali propisi su samo polazna tačka, a ne garantirana zaštita od svega što se na putu može dogoditi. Svaki mladi vozač koji sjedi za volan nosi sa sobom odgovornost koja nije uvijek vidljiva dok se ne dogodi nešto poput ovoga. Razgovor o sigurnosti u saobraćaju uvijek treba biti usmjeren ka razumijevanju i prevenciji, a nikad ka nagađanju o odgovornosti prije okončanja istrage. Ono što istraga bude utvrdila o okolnostima ove nesreće, uključujući i sve aspekte koji se tiču probne dozvole i uvjeta u kojima se vožnja odvijala, bit će dio zvaničnih nalaza koje OJT Loznica bude objavio. Do tada, svaka spekulacija o tačnom uzroku ili o odgovornosti bila bi nepravedna prema istrazi koja tek teče i prema porodicama koje zaslužuju da istinu saznaju na pravi, dostojanstven način. Jutro u Banji Koviljači ne izgleda danas kao obično jutro. Onima koji su čuli prasak i izašli na ulicu u ranim satima, taj prizor ostaće dugo.
put u ulici Maršala Tita, drvo pored kojeg se sve zaustavilo, tišina koja je uslijedila iza vatrogasnih sirena i hitne pomoći, sve to sada nosi drugačije, teže značenje. Marko Jo i Bogdan M. imali su 18 godina. Istraga će utvrditi okolnosti. Obdukcija će dati nalaze. Tužilaštvo u Loznici donijet će zaključke. Sve to dolazi s vremenom i pratit ćemo ove informacije čim budu dostupne. Međutim, iza svih tih procedura i zvaničnih nalaza stoje dvije porodice iz Loznice kojima se jutros promijenio cijeli svijet. Saučešće porodicama Marka J. i Bogdana M., svim prijateljima koji su ih poznavali i čitavom gradu Loznici koji ih oplakuje. Pretplatite se na kanal kako biste pratili nastavak ove i sličnih vijesti iz regiona.